Kako su vaše aktivnosti, što jeste nastavne prijave, koje su vaše aktivnosti centra? Predstavio sam javnosti prve dvije kaznene prijave koje je centar dr. Ivana Šretera predao u DORH. Centar radi, ali to nisu stvari koje mogu i trebam komunicirati svaku stvar koju će napraviti centar ispred kamera. To se radi o ratnim zločinima i to je osjetljiva tema. Ako kažete bilo kakvo ime, neko može sjesti u avion, u auto, otići u Srbiju i možete mu staviti soli na rep. Jer Srbija ne surađuje sa Hrvatskom da bi sudila ljude koji su počinili ratne zločine, nažalost. Prema tome, centar je ekipiran, ima vrhunske odvjetničke timove, radimo i radit ćemo. Neki su pokušavali u ovom Hrvatskom saboru, neki branitelji koji su bili u HDZ-u, pa im se događalo da su im ukrali torbe s dokumentima kad su donijeli ovdje u Hrvatski sabor. Znači, nisu imali potporu ni vlastite stranke. Ja sam uporan čovjek, ja čak se uhvatim, ja ću to i napraviti. Centar će procesuirati ono sve što nije procesuirano u ovih 30 godina. To budite sigurni. Postoje dokumenti, pravnici rade na kaznenim prijavama. Kad god bude kaznena prijava napravljena, predana DORH-u, ja ću izvijestiti hrvatsku javnost, ali ne sa imenima i prezimenima ljudi protiv kog je podignuta kaznena prijava. I s tim, kad sam bio kod gospođe Šipek, što ste rekli, kad me primila, kad sam donio prve dvije kaznene prijave, ja sam rekao da centar stoji na raspolaganju da pomogne u nekim slučajevima ako imamo dokumente koji oni već obrađuju, da im nadopunimo predmet da mogu osuditi ljude koje treba osuditi. Kako se činite sastanak? Ma ne bi nikad prepričavao sastanak u četiri oka, nema razloga da to prepričavam hrvatskoj javnosti. Ja nikad ne mislim da od jednog čovjeka ovisi sve. Nije gospođa Šipek, ona je danas tu, sutra ne mora biti tu, doći neko drugi. Bitan je sustav, bitan je sustav. Ja u sustav vjerujem, znam da ima stvari koje treba popraviti, ali ja sam legalist i vjerujem u postojeći sustav koji je sada. Koja je struktura, malo je čudno to na internetu kad se gleda, ko to financira, kako to zapravo se piše? Jedino što mogu reći javno, da to ne financira hrvatska država, financiraju ljudi privatnim donacijama. Znači, financiramo se privatnim donacijama od ljudi koje sam jedanput i rekao, možda i javno, gdje ljudi uplaćuju, gdje mi je stvarno suza natrala u oko, gdje ljudi uplaćuju po 10 kuna ili po 2 eura, to samo govori koliko je hrvatski narod gladan istine i pravde. To najbolje govori da su ljudi gladni istine i pravde.